cijelo ovo vrijeme dok je tek ovaj program nešto sam razmišljao, nekakva sjećanja su prolazila kroz moju glavu. Pa još kad uvaženi Sabe Dedajić otpjeva pjesmu, dok je Boga Đula. Sjeti se njenog autora, uvaženog, mislio sam, pjesnika, prevoditelja i tako dalje, rahmetli Safeta Mirze Vlašića, koji je pjevao, mnogo pjesama napisao, mnogo stvari preveo. Na jednom mjestu, kad je već bio bolestan, kaže: Janje moje, šta ćeš da ti dadem? Za čarobne tvoje oči vrane, za obrve i za trepavice, za ustice uvijek nasmijane. Hoćeš dušu iz bolnoga tijela, hoćeš srce iz raspuklih grudi, hoćeš pjesmu zorom da ti pjevam ili tamburu zorom da te budim. Pa se onda sjetih, a uvijek se Darinka prisutna, čovjeka koji je neizmjerno zadužio Bosnu pjevajući o njenim rijekama, planinama, selima, gradovima, imenima i tako dalje. Sjetim se pokojnog mog učitelja Joze Benare, koji jednom reče: da je sevda rujno vino, ja se ne bih trijeznio. Danju noću sve bih pio i opet i rahat pio. Al pus sevda hvara, srcu rane stvara, čudo mi je kako kukla nije. Kako prolaze minute na ovom sjelu, sjetih se još jednog velikana, među ostalim čovjeka koji je obio mnoge događaje, mnoga događanja u Bosni, ali nije imao sreće da ga mladi zapamte. Moja generacija jeste, pa je jednom rekao za Sevdalinku: kuceš, kud se viješ, Sevdalinko? Zar ćeš nebu do zvjezdica, spržit će ti sunce krila, pa ćeš pasti kao ptica kad je šine strijela lahka munjom iz oblaka. Eto, to je bilo od ovoga što sam mislio reći. Rekao bi ja još mnogo stvari, ali ne smijem mnogo hvaliti Tuzlu. Reče mi, Hamad, novo večer mi Tuzla.